Bok, ja sam Tea i sada ćemo raditi lazanje. U posudu koju smo prethodno namastili i stavili smo kore, stavit ćemo bolognese koji smo prije napravili. Rasporedimo ga po korama. Na bolognese ćemo staviti prethodno napravljeni bešamel. I na sve to stavit ćemo na ribani sir. Nakon što ste stavili sir, stavite još jedan red kora i tako nastavite u istom redoslijedu dok ne potrošite cijelu smjesu. Završite sa umakom bešamel i pospete još jednom sirom i zapečete.